Dobrodošli na kanal Kvantnium, kanal koji se bavi alternativnim razmišljanjem i duhovnošću. Peta dimenzija. Svakako se pitate kako će se prelaz dogoditi i na koji će se način taj proces manifestirati. Neki vjeruju da će to biti kroz smrt, drugi putem vanzemaljaca, a ostali kroz alternativne realnosti. Za mnoge prelaz je već počeo. Suprotno onome što mnogi misle ili vjeruju, trenutno se svi pripremaju za transcendentaciju, htjeli to ili ne. Ja ne govorim o unutarnjim snovima ili o unutrašnjoj meditaciji. Ja samo govorim o tim trenucima koji su sve dalje od naše kontrole, gdje imamo propuste u memoriji i povratak u svoju svijest. Pitajući se šta smo prije bili, samo na način da to kada sada činimo, mislimo da je naš um izokrenut. Mi imamo sve ove propuste do neke mjere. Ali za mnoge sposobnost da se drže za ove linearne misli i djeluju u ovoj fizičkoj razini postaje sve teže i više dosadno, kao i da idemo korak dalje iza naše svijesti u toku naših svakodnevnih fizičkih poslova. To znači da trenutno funkcioniramo u dvije stvarnosti. Stanje naše svijesti je između fizičke i višedimenzionalne zemlje, dok fizički još postojimo u trenutnoj zemaljskoj stvarnosti. Ovo postaje teže za mnoge od nas, da postojimo u obje stvarnosti, a neki od nas se mogu upitati što je sa vlastitim razumom kada se nađu korak ispred, zaboravljajući svoje svjesne namjere na regularnoj osnovi. Ali ovaj fenomen dalje će postati jasniji kako se krećemo prema galaktičkom pragu, jer trošimo daleko manje vremena u fizičkom tijelu u kojem živimo s ovim stanjem svijesti, a više vremena u alternativnim dimenzijama. To znači da više vremena trošimo izvan tijela i još ćemo se aklimatizovati do eventualnog i potpunog odvajanja od ove stvarnosti. Stvarni skok će biti bezbolan, barem za one sa mirnim i skladnim namjerama. Jedan dan u dan žetve, da se tako izrazim, učinit će da ćemo se probuditi u novom svijetu, kada u stvari mi ćemo imati samo otpuštanje iz starog, a novi svijet će postati novi i primarni fokus naše pažnje. Koncepti višedimenzionalne svijesti i alternativne stvarnosti mogu se činiti stravično za neke druge, ali to bi trebalo biti olakšanje za one koji znaju da oni propusti koje doživljavaju, a koji sve više preovladavaju, zapravo služe namjeni i pripremi njihovog većeg sebstva za eventualni pomak na višu vibraciju svijesti. To se ne može obaviti na bilo kakav drugi način, jer viša vibracijska energija je još nepoznata i mora se prvo aklimatizovati, a to bi bio jedan pokušaj da se aklimatizuje sa promjenom magnetskih polja Zemlje. To mora biti učinjeno postepeno, tako da neudobnost novog nivoa svijesti ostane minimalan. Ovaj pomak je zapravo fizička realnost i kvantna fizika, što čak podupire i nauka, da možemo biti na dva mjesta u isto vrijeme. U stvari možemo biti u više od dva mjesta i možemo prenositi naše tijelo gdje god želimo. Mi tako postajemo petodimenzionalna bića, jer smo sada samo na površini četvrte dimenzije. Za one koji su skeptični, nema potrebe da vjeruju. Vaše vlastito mišljenje o stvarnosti je ono što vas drži ograničene i vezane za trodimenzionalni svijet. Ali za one koji čekaju žetvu, proces ne samo da će se pojaviti pojedinačno ili samo na ovoj planeti, nego će se dogoditi kroz solarni sistem i galaksiju, kao da prelazite prag od svjesne stvarnosti u nadsvjesnu stvarnost. Ovo je uzbudljivo vrijeme u kojem živimo.
Radije nemojte brinuti o tome da li ste izgubili vaš um. Uživajte u činjenici da ste višedimenzionalno biće, a činite najbolje što još možete, dok još uvijek funkcionirate u ovoj dimenziji, u ovoj vibraciji i na planeti Zemlji. Majka Zemlja će napraviti veliki pomak sa nama i za one koji su usklađeni sa njom, nova energija će biti hrana, a ne razarajuća. A oni koji naprave pomak mogu uistinu biti svjedoci raja na Zemlji, kada galaksije i planete konačno riješe nove kozmičke frekvencije. Držite vaše vidike naprijed i usredočite se na ljubaznost, mir i sklad. To je stvarnost na koju ćete naići, jer u novim vibracijama sve što pomislite bit će manifestovano. Da li ste imali proročanske snove u zadnje vrijeme? U razgovoru s ljudima o njihovim snovima, mnogi su kao to prosto znali, a jeste li ikad razmišljali da li se to desilo ili će se desiti? Teško je to sve odgonetnuti, što je to i što biste trebali poduzeti u vezi sa tim. No nije sve to tako strašno, samo provodite više vremena van ove fizičke stvarnosti, kao svoje biti. Pokušavajte se sve više naviknuti na nove frekvencije i vibracije koje će vam se nametati vrlo brzo, ali kao trajne. Problem je kada se vratimo natrag u ovu fizičku realnost, u naše trenutačno tijelo. Naš svjesni um je još uvijek rastavljen ili unutra smrznut. Dakle, pokušavamo se preusmjeriti na poznato, ali smo počeli upoznavati i drugu stranu, reanimirajući sebe na fizičku frekvenciju. Ovo nije jednokratan posao, ljudi, to je plan. Mi smo u stvaranju tranzicije, znali to ili ne, ili ćemo dobiti s novim programom kada za to dođe vrijeme ili mlatiti uokolo u strahu. To nije prvi put da se to dogodilo na ovom planetu. No mnogi rade na tome da se o tome ne zna, ne žele da mi ljudi o tome znamo. To je zato što držanje ljudi u strahu je pravi način vođenja ljudi, da ne dođu do tranzicije i vlastitog oslobođenja, konačno da se ne oslobode karmičkih ciklusa i robovlasništva. Ako ostanete u strahu, u svom tijelu, najvjerovatnije ste u sljedećem programu stočna hrana i kao zalutale duše, uključujući tu gospodare i robove, putujete još jedan krug u trodimenzionalnoj iluzornoj stvarnosti. Koja je uloga aktuelne administracije i fundamentalista u ovom programu? Oni koji vjeruju da će ubrzati kraj vremena programom koji će dovesti do njihovog spasenja, oni zapravo stvaraju vrlo loše karme za sebe i mogu se naći u istom ograničenju trodimenzionalne stvarnosti, boreći se u ratovima i igrajući iste igre, dok ne shvate suštinu programa i ne pronađu svjetlo u svojim srcima. Dobra vijest za ostale je da će se osloboditi od njih, a oni koji odluče da se vrate ponovo na Zemlju, to će biti ožarena i nježna Zemlja, drukčija od ove današnje, i mnogi koji se odluče vratiti, oni će otići i vratiti se u fizičkom tijelu. Neće svako odabrati da se vrati na Zemlju. Neki su ovdje samo kao promatrači ili uzašli majstori koji će se premjestiti na druge sfere nakon ove tranzicije. Drugim riječima, tamo je već pospremljeno, vrijeme je za krenuti dalje i dobiti život, to jest jednu stepenicu više. Nema konačne presude od strane Boga, vi ste svoji sudci. Vaš vlastiti ugovor koji ste napravili prije nego ste došli ovdje i vlastite akcije proizašle dok ste bili ovdje će odrediti opcije da li se uspinjete ili ćete morati ponoviti sljedeći ciklus.
Mi smo svi više dimenzionalna bića, makar to iz neznanja negirali, jer smo svi kroz linearno vrijeme institucionalno programirani. Mnogi su se probudili i spoznali da postoji život poslije smrti. U stvari, zaista postoji jedan novi život, jer tijelo je samo privremeno boravište. Doslovno to znači da postoji svjetlo na kraju tunela. Mi trebamo samo otvoriti naš samonametnuti zatvor, shvatiti da smo bili prevareni, živjeli u strahu i netoleranciji, jer nam je kontrolni mehanizam čitavo vrijeme to skrivao. Ovaj cijeli trodimenzionalni scenario je stvarno samo program koji je niski vibracija, instalisan od strane entiteta kojima služimo kao energijska hrana. A svi zajedno smo kontrolisani od još moćnijih institucija koje pokušavaju kontrolirati našu sadašnju, majstorski instaliranu robovsku stvarnost. I na kraju mi smo svi učenici koji, ako se želimo uspjeti na sljedeću razinu, moramo se probuditi, shvatiti da je igra gotova, a sebe osloboditi okova treće dimenzije. Probudi se, sova te gleda. Hvala na gledanju i do idućeg videa. Ćao, veliki pozdrav!